Po svemu je doista, cijenjeni gledatelji, posjet doktora Franje Tuđmana, predsjednika Republike Hrvatske, bio veličanstven. Radost hrvatskoga čovjeka ništa u tim trenucima nije moglo pomutiti, pogotovo ne nediplomatski i bezobrazan čin ser Martina Geroda, šefa regionalnog ureda visokog izaslanika Međunarodne zajednice za Mostar, kao ni isti takav nedolazak na prigodu otvaranja tvornice Anoda Aluminija, pozvanih predstavnika muslimanske političke i izvršne vlasti. I prvi i drugi primjer, jasno je, govore mnogo i puno su više od obične uvrijeđenosti i puke zauzetosti. Analiza će biti i sad za sad ostavimo ih po strani. Još uvijek su jaki i dugo će takvima i biti odjeci predsjednikova posjeta Mostaru. Tim povodom danas je upriličena svečana sjednica Općinskog vijeća Mostar. Svečanu sjednicu Općinskog vijeća Mostar otvorio je Mate Kopilaš, predstojnik odjela financija Općinskog vijeća Mostar. Posebno mi je čast i zadovoljstvo što danas posjedamo ovom svečanom sjednicom Općinskog vijeća kao najstariji član Općinskog vijeća po godinama starosti. Koristim ovu priliku da pozdravim predstavnike HDZ-a u središnjice do gradskog odbora, predstavnike udruga Domovinskog rata, HVIDRA, predstavnike crkve, predstavnike svih struktura općinske i županijske vlasti, predstavnike vojske i policije, predstavnike javnih poduzeća, drage goste iz Aluminijskog kombinata Mostar, predstavnike radija i televizije, kao i sve druge cijenjene goste. Potom je sve nazočne pozdravio Mile Puljić, dopredsjednik Općinskog vijeća Mostar i predsjednik Gradskog odbora HDZ-a, koji je u svom govoru istaknuo da Općinsko vijeće Mostar u protekle 3 godine, a koje funkcionira u sadašnjem sastavu na čelu s Mijom Brajkovićem i uz ovaj svijetli primjer puštanja u pogon aluminijskog kombinata, unatoč svima i svemu koji u to nisu vjerovali, je djelo vrijednih stručnjaka i svih djelatnika, te nastavio. Jedno je sigurno, početak rada tvornice je gospodarska i politička dimenzija koja je pobudila želju kod predsjednika doktora Franje Tuđmana da nas svojim najbližim, da sa svojim najbližim suradnicima posjeti tvornicu, a samim tim i Mostar i Međugorje. I zato poslovodstvu kombinata i vama, gospodine predsjedniče, čestitke i hvala, jer je predsjednik svih Hrvata došao isključivo na vaš poziv i usuđujem se kazati da je ovo povijesni trenutak za nas Hrvate. Ova svečana sjednica upravo je sazvana da oda priznanje i zahvalu predsjedniku Tuđmanu, koji je svojim boravkom u Mostaru i Međugorju stvorio volju za život kod naroda koji ga voli i uvažava. Riječi su Mije Brajkovića, predsjednika Općinskog vijeća Mostar, koji je između ostalog kazao i ovo. Ova sjednica je upravo sazvana da ovo općinsko vijeće i ljudi iz aluminijskog kombinata odaju priznanje ispred općine Mostar i jednu dužnu zahvalu što nas je posjetio. Ja bih rekao tog trenutka digao kičmu, stvorio volju za život, stvorio sigurnost jednu kod naroda kojega izuzetno cijeni i uvažava u trenutku kada je jako, jako teško živjeti na ovim prostorima. Na kraju svečane sjednice Općinskog vijeća Mostar, predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu upućena je zahvala za posjet Mostaru i Međugorju, a Miji Brajkoviću, članovi Općinskog vijeća Mostar, uručili su prigodan dar, sliku autora Vlade Puljića u znak zahvale za sve što je učinio za ovaj grad. Gospodi Martinu Gerodu i Šefki Džihi zajedničko je to što imaju doista neobične hobije. Naime, napuštaju prijame i sastanke, a zajedničko mnogim komentarima oslobođenja i izvještajima muslimanske televizije Mostar jest diskreditiranje, mržnja i primitivizam. Naravno, Hrvati nikada nisu bili Kurdi, niti će to biti. Imaju svoju državu i svoga predsjednika i zbog toga je duša hrvatskog naroda radosna i ponosna. Rodila se još jednom našega predsjednika, pa to sam doživila, pa do sutra umrla. Drago mi je i tako. I hvala Bogu, kad ga imamo, hvala Bogu. I gotovo. Da nam nije njega, ne bi bilo nas. Sigurno. Ovo svakom treba jasno kazati. A neka neko prodire pljuvak u kome nije drago, daću mu ja. Nam je fino i bit će nam ako Bog da. I živili. Ko ne mere da gleda, neka crkne. Šta mu ja mogu?
prezadovoljni i ništa više. Kad smo dočekali pa smo ga uživo vidjeli. I Bog mu dao zdravlje, da njeg nije ne bi bilo ni nas. Da dočekamo našeg predsjednika, našeg dragog Franju. A neka neko prodire pljuvak u kome nije drago, šta ću mu ja? Ko ne mere da gleda, neka crkne.